vlasnik objekta svakako ima pravo izraziti kritiku na moj politički rad. Imam nekoliko dobronamjernih savjeta za njega da izbjegne kaznu inspekcije. Jedna je da riječ zabranio na ulaz zamijeni sa nijednom došao. Predlažem da poštedi kolegu Stazića, on više nije u aktivnom političaru, dakle mi se sluča građanom, pa nema za to potrebe. Uživat ću slušati kako me HDZ i premijer brane. Također, volio bih da taj plakat ostane barem do izbora, jer tako veliki i lijepi znak SDP-a Njemačkog dosta dugo nije viđen. A što se tiče razloga zbog kojeg je postavljen, dakle, saznao sam da se radi o mojoj kaznenoj prijavi protiv organizatora karnevala prošle godine zbog spaljivanja istospolnog para. U tom slučaju trebalo bi, da se bude potpuno principijelan, na popis dodati i općinsko državno odvjetništvo u Splitu, jer su po tome postupali. I da završi sa starom narodnom poslovicom za dobro manje.